projekte koji dan danas zapravo žive? Ja uglavnom ističem dvije inovacije koje mi čak i zovemo razornima, ne inovacijama onako kako to tumačimo u školama i fakultetima, a to je prije svega Teslin polifazni sistem izmjeničnih struja koji se temelji na 40 patenata. To su svi i transformatori i generatori i prenosnici, svi ti patenti pripadaju Tesli. Znači čitav sustav polifaznih izmjeničnih struja pripada Nikoli Tesli. Druga velika skupina patenata su struje visokog napona i velike frekvencije koji nažalost nije u potpunosti završen, a temelji se na 80 patenata. I tu je u taj dio spada i bežični prenos struje s kojim se i danas bore naučnici. Znači još uvijek ga ne uspijevaju realizirati onako kako ga je Tesla zamislio, osim u malim količinama i na malim udaljenostima. Pored te dvije velike skupine patenata, danas možda posebno izdvojio još dvije godišnjice, pored ove 83. godišnje smrti. Jedna od njih je i 130 godina od prve hidroelektrane na Nijagari koja se temelji na Teslinim generatorima. Ona je završena 1996. godine, znači točno prije 130 godina i tada je izgrađen i prvi dalekovod od Nijagare do Buffala, gdje što je značilo pobjedu izmjenične struje nad istosmjernom. Još bi mogli spomenuti i drugi, ali ne toliko uspješan, drugu ne toliko uspješnu godišnjicu, a to je početak izgradnje kule ili tornja Wardenclyffe, koji je trebao povezati svijet u slici i u riječi, međutim on nikad nije završen i to je Tesla smatra svojim najvećim neuspjehom. Taj toranj je na kraju i srušen iz sigurnosnih razloga, bar je tako napisano.